Želešanuhu, evo danas nas na džumi mašala. I kada god čovjek vidi da je džamija punija nego prethodnih džuma, nekako je u duši, u srcu drugačiji. I da Allah Želešanuhu učini da iz džume u džumu namaz bude nas sve više i više. Amin. Danas ćemo započeti sa temom naš govor, odnosno jezik koji je blagodat od Allaha Đelešanuhu nama dat, preko kojeg mi možemo da veličamo prije svega Allaha Đelešanuhu, izražavamo pokornost prema njemu i da općenito komuniciramo između se na dunjalu. Jedne prilike, do duše za žene, je Božji poslanik alejhi selam, dok je ulazio u svoju džamiju, u mesdžid, kraj vrata ulaznih su bile žene, grupa žena, a on im se obratio: bojim se za vas, jer vas pola vidim u džehennemu. Pa su pitali zbog čega, Božji poslaniče, a on im je pokazao na svoje usne, odnosno jezik. Mnoge su u historiji čovječanstva jezik odveli tamo gdje čovjeku, Božjem robu, nije mjesto. I zaista, nekako kroz ovaj hadis Božjeg poslanika upućen ženama, danas možda Božji poslanik, da smo u prilici, bi to isto kazao. Prije stariji znaju, znalo se, i to je nekako se provlačilo, ružna navika, odnosno termin tračanje, ogovaranje, i to kada govorimo ove dvije riječi, tračanje i ogovaranje, prije svega mislimo ili mislili smo na žene. Te je to nekako svojstveno ženama. Danas, Boga mi, rijetki su oni koji bi se mogli izdvojiti od žena. Vodili su prije ljudi naši stariji, a to na uzor Božjeg poslanika i ashaba prve generacije muslimana, vodili su računa u kuranskom tekstu u kome Allah Đelešanuhu se obraća i kaže: govorite pametno, u suprotnom obavezno šutite. Ako ne znaš ili nisi dobro i ja i ti skontao mozgom šta izgovoriti, šta kazati, kada upotrijebiti jezik, bolje je u datom trenutku prešutiti. Ništa i ne kazati. Danas mi upotrebljavamo strijele sa naših jezika u mnoga ljudska srca. A kada nešto ispalimo od riječi sa našeg jezika, to se više ne može povratiti. Zato nas Allah Đelešanuhu upozorava, u obavezu nam stavlja: budi pametan, pametno govori, ili u suprotnom naređuje nam Allah Đelešanuhu da svoj jezik svežemo. I prije, ja pamtim kao dijete, znalo se u nekom društvu
dok su na sjelu, na sastanku, u svakodnevnoj komunikaciji, znalo se nekako onaj koji se isticao i to je bilo prepoznatljivo i narod bi prepuštao njemu da govori, jer bi znao govoriti po njima pametno, a ostali bi šutjeli. Slušali i dalje ono što je pametno prenosio. Lijep govor je osobina vjernika. Riječ lijepa je osobina vjernika. A kada kažemo osobina vjernika, onda se možemo kroz ovu rečenicu lijepa riječ, možemo se obračunavati sami sa sobom i vidjeti koliko smo zaista u ovom segmentu vjernici, kada je u pitanju naš govor općenito, upotreba našeg jezika općenito. Govoriti o blagodati riječi i govora, te o potrebi čovjeka da brižljivo vodi računa kako da koristi te blagodati, moglo bi se danima. Čovjek je biće koje je Allah dželešanu odlikovao prije svega umom. Um je dat samo nama, čovjeku i nijednom drugom stvorenju. Govor mu je podario kao sredstvo sa kojim će izraziti svoje mišljenje. A prije nego što izrazi svoje mišljenje, debelo će razmisliti. Kako god nema govora bez mišljenja, isto tako nema ni mišljenja bez govora. Govorom čovjek ili mi pokazujemo ono što mislimo i ono što u našim dušama nosimo. Zapamtimo, svaka osoba ono što govori, to joj je u duši. Drugačije ne može biti. Nema drugačijeg pravila da je čovjekova duša dobra, iskrena, pokorna Allahu dželešanu, a na jeziku da izražava drugačije. Ne. Ako je čovjekova duša iskrena, pokorna Allahu dželešanu, čovjekova duša dobra, ona od stida prema Allahu dželešanu, veličini njegovoj, ne može izgovoriti, ne može nam doći iz duše da na jeziku kažemo nešto što će Allah dželešanu se na to naljutiti. I zato to je mjerilo kakva nam je, odnosno kakve smo duši. Pa ćemo vidjeti čovjeka klanja 5 vakat namaza. Posti mjesec Ramazan, otišao je nekoliko puta u sveto mjesto, kod Bejtullaha boravio svaki put, a nešto mu ne ide u životu. A to je upravo što ukalja sve sa jezikom. Kaže, nešto mi ne ide, a svakodnevno upotrebljava jezik za ono što ime Allah dželešanu nije zadovoljan. Pa ukalja svoj namaz, pa ukalja post, pa ukalja hadž i sve ono što čini dobro u svojoj vjeri, misli da čini, a svojim jezikom to poništava. Božji poslanik kaže, govor naš poništava vaša dobra djela onako kako vidite svojim očima kada stavite drvo, naložite vatru i to drvo izgori. Tako vam sve ono što vi činite dobra, sa jezikom možete da to spalite, kaže Božji poslanik.
Moć riječi ima korijen u moći svake osobe pojedinačno. Kada osoba govori, ona se tada očituje iz svoje unutrašnje prema vani, bilo to prema jednoj osobi ili skupini ljudi. Izlazi ono što je u nama, u našim dušama. Tako je kraljeva riječ moćnija od riječi običnog čovjeka u kraljevom društvu. U tom smislu je i stara poslovica koju pamtimo, riječ treba mjeriti, vagati, a nikako je ne treba brojati. Prije su ljudi manje govorili, ali su te riječi bile na vagi nešto posebno. Kad kaže Besa, ono što on kaže, to je tako. Danas mi govorimo i ono što trebamo i ono što ne trebamo, i tako nam to šejtan učini lijepim, uobičajenim, normalnim. A evo posjećamo se šta vjera govori o tome i kako vjera ima pogled na takve stvari. Obzirom da riječ ima zbilju koja traje i u budućnosti, učinak te izgovorene riječi može tako naživjeti i samo osoba, pa se upamti ono što smo kazali. Ima jedna interesantna priča, koliko je istinita ili ne, sa efendijom u jednom od džemata. Kažu da je tako bilo, Allah zna najbolje. I sada nezgodna situacija je bila u džamiji. Efendija, znači tako, imao je potrebu i dok je obavljao molitvu u džamiji, dok je bilo, nije se mogao suzdržati i pustio je vjetar. I od srama napusti taj džemat i nije se vraćao tu godinama. I nakon izvjesnog vremena u svom životu odluči da se vratim u onaj džemat, da vidim gdje su zaboravili. Prošlo je godina i godina, valjda su to zaboravili, nije to nešto krupno da se je desilo. I kako će i prvo dijete koje je trefio u tom džematu, upita ga, sine, kad si rođen? A on kaže, ne znam, čiko Boga mi kad sam rođen, a znam da one godine kad je hođa pustio vjetar, te godine sam i rođen. Kada se nešto što je od onoga što mi izgovorimo može jako dugo da se pamti i da mi odemo sa ovoga svijeta, preselimo, a i dalje se u generacijama ljudi prepovijeda taj i taj bi govorio to i to, taj i taj bi radio, imao je običaj uraditi to i to. Pa je lijepo ili ljepše je da nas pamte po lijepom govoru, po lijepom Allahu ponašanju, a to dvoje je jako bitno i povezano. Ako imamo lijep govor, istovremeno imamo i lijep Allah, odnosno ponašanje. O svim riječima, onim teškim i onim lahkim, moramo voditi računa jer njima riječima možemo nanijeti teže rane nego što ih možemo nanijeti bilo kakvim savremenim današnjim oružjem. Jer riječ kada se izgovori postaje stvarnost koja ne može biti opozvana. Kada je izgovorimo i da joj kažemo sačekaj, vrati se, gotovo. Ono što izađe sa jezika, to se više ne može povratiti. Može se izgovoriti druga riječ
druge riječi ljepše, mnogobrojne, pa da bi na neki način ublažili onu prvu koja je nakaradna, ali i dalje ta riječ nakaradna je otišla i ostavila traga. Može ta riječ ili te riječi, lijepe riječi ublažiti učinak, ali se ne može izbrisati riječ koja je već prije toga izrečena. Zato rane od oružja mogu zamladiti, mogu se izliječiti. Danas moderna medicina liječi mnoge bolesti, ali Boga mi nanesene rane ružnim riječima jedan prema drugome, osoba prema osobi nikada ne zasjeđuju. Jedan drugome možemo halaliti i oprostiti, ali ostaje taj ožiljak u svakom od nas. Upravo zbog važnosti i težine izgovorene riječi, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu kaže: ko vjeruje? Na prvom mjestu kaže se: robe, vjeruješ u Boga, vjeruješ u Allaha dželešanu. Ko vjeruje u Allaha, a zatim vjeruje u sudnji dan, dan kada ćemo stati svi pred Allaha dželešanu, neka govori ono što je dobro ili neka šuti. Hadis je mutefekun alejhi, u koji nema apsolutno nikakve sumnje. Šta nam Božji poslanik kaže? Ako vjerujemo, obratit ćemo pažnju na svoj govor, pa ćemo ili ušutjeti ili pametno kazati. U suprotnom, u pitanju nam je vjera u Allaha dželešanu, nemamo težinu izgovorene riječi šehadeta, vjere u šarte, pa i između ostalog u sudnji dan i žestinu sudnjeg dana. Da li ćemo zbog toga biti nagrađeni ili ne daj Bože kažnjeni? Islamski etičari veliku pažnju posvećuju, draga braćo, kako predmetu razgovora općenito, tako i načinu izražavanja. Jako je bitno kako se prema nekome ophodimo, koje metode upotrebljavamo dok s nekim komuniciramo. Preporuka Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem da govorimo ono što je dobro, da na lijep način iznosimo svoj stav prema svačemu, a još davno naređena sinovima Israilovim, o čemu nam Kur'an i Kerim kazuje i govori, gdje se kaže: a ljudima lijepe riječi govorite, kaže Allah dželešanu. Čini se da nikada nije bila aktuelnija ova tema i potrebnija kao nama danas. Da li smo mi zaista primjer svojim pontonstvu, svojim vladima, kada je u pitanju ova današnja tema o kojoj govorimo? Čini se da nikada nije bila aktuelnija i potrebnija kao danas, da o njoj povedemo računa, a zaista nosimo veliko breme problema, a nismo možda ni svjesni veliko breme problema na svojim plećima i leđima. A krenut ćemo redom. Veliko breme nosimo u porodici, na poslu, kada je u pitanju egzistencija. Isto tako nama je potrebna lijepa riječ u svemu danas, više nego što je to bila potrebna prije. Bilo to kao običan razgovor, dok komuniciramo kad se sretnemo negdje na putu, ili to bilo maksuzira da nekome odemo, da ga posjetimo, a bilo to kao da se naš razgovor svodi kao na savjet,
ili čak kao utjeha u teškim nekakvim iskušenjima koje čovjeka savlade. Jako je bitno prepoznati situaciju u kojoj se osoba nađe i na osnovu toga postupiti adekvatno. Upravo putanjom lijepe riječi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, izborom riječi, svojim preciznim, istinitim i lijepim izrazom pridobio je, draga braćo, ne zaboravimo, srca mnogih ili mnogobrojnih ljudi kojima je srce, i to isto srce bilo okorjelo u nevjerstvu. A Božji poslanik bi sa svojom plemenitom dušom i riječu ta srca osvajao. Njegove izreke, njegovi hadisi naživjeli su stoljeća i traju uporedo sa najljepšim, najsavršenijim Božjim govorom i trajaće do sudnjega dana. Ono što je Bog, Allah dželešanuhu, Kur'an i Azimušanu ostavio, istovremeno ono što je izlazilo sa jezika našeg voljenog Božjeg poslanika alejhi selam, te dvije stvari će ići istovremeno kao istina do sudnjega dana. U Kur'anu stoji: reci robovima mojim da govore samo lijepe riječi. Mi smo zabrinuti ako nastane neka disharmonija u prirodi oko nas, neke iznenadne prirodne pojave, potresi, poplave, na koje svakako nemamo nikakvog utjecaja da mi kao obični smrtnici možemo na te vanredne situacije na zemlji utjecati, ali u isto vrijeme nismo zabrinuti što smo mi uzročnici disharmonija u našim porodicama, u našem komšiluku, radnom mjestu, a koja je upravo nastala ili nastaje nepravilnom upotrebom našega govora. Pa kada se ta osoba odmakne, ostatak društva govori da Bog sačuva čovjeka. Zbog čega? Zbog njegovog govora što je naporan ostatku ljudi ili svome društvu. Upravo lijep, pristojan i uljudan govor učvršćuje slogu i produžava ono što je Allah dželešanuhu nama dao, čistu dušu. Valja nam tu čistu dušu vratiti što čišću. Mi je ukaljamo raznoraznim dunjalučkim stvarima, pogreškama, grijesima, a Boga mi naša zadaća jeste da tu dušu koja je došla čista od svega što čišćom vratimo sa ovoga svijeta. Što bude čišća naša duša, lakše ćemo i smrt i rastanak sa ovim svijetom dočekati, onda će nam smrt biti radost, kao što je to i naša nam vjera govori.